Gbagbo, Žaba. Dobra intervencija Đikanovića, dribling, sve je odlično uradio. Nema offside-a, Saša Kajkut, Đikanović odličan, vrlo fino, elegantno. Đikanović otvara prostor, 4:2 je sada. Evo Bećiraja, Vuković, Vuković. I dalje. Žešće duela sada Kalezića. Kalezić, Đikanović, tamo i Dubljović, zaustavlja ga Đikanović. Četković i dalje Četković, kontranapad Budvana, Đikanović bez prekršaja zaustavlja i ovaj napad Budvana. Đikanović, Merdović. Grbić, Đikanović, najspretniji. I dalje Đikanović. Adrović. Grbić i dalje, ali Đikanović je vrlo, vrlo siguran danas. Domaćeg tima. Ali još jednom Đikanović, neprelazan. Zaustavljen evo Grbića, još jednom Đikanović, Đikanović, Đikanović i ipak brži. Četković, Nikola Vukčević, tu je Đikanović, prekršaj štopera budućnosti. Đikanović, Đikanović i dalje Đikanović. Ovo je Kudemor, Kudemor, opet Đikanović, kakva snaga i kakva borbenost.